Mislav Karoglan, novi je trener pulskog nogometnog prvoligaša NK Istre 1961. Na Drozinu je stigao iz splitskog Hajduka. Sa zeleno-žutima potpisao je ugovor do 2025. Novog glavnog trenera u klupskim prostorijama na Drozini predstavio je sportski direktor kluba Saša Bjelanović. Mislim da je, što se tiče nas, apsolutno nemamo dvojbe da smo dobili u Mislavu trenera i osobu koja apsolutno se uklapa u ono što mi kao klub želimo, a to je klub koji će napredovati, ambiciozan klub, klub sa jako velikim radnim navikama. To je sve ono što mi vidimo u Mislavu. Talentirani trener, trener koji je zadnje 4 godine bio u Hajduku. A upravo u posljednjoj sezoni, dok je privremeno vodio Hajduk, Karoglan ostvario zapažen rezultat. U 12 utakmica nijednu nije izgubio. Dolazim sa puno očekivanja u ovaj klub i da nastavimo na ovom pozitivnom valu koji se dešava istrkos posljednje dvije godine. Mislim da u ovom trenutku se upoznavam sa uvjetima u Istri i sa ostalim stvarima, tako da da možemo imati nekakvu širu sliku i biti spremni već za ponedjeljak kad počinjemo pripreme. Među ostalim, Karoglan je kazao da je pratio Istru u prošloj sezoni, koja je za pulski klub bila vrhunska s najbolje do sad ostvarenim rezultatom, 5. mjestom, te kako mu rezultat trenera Garcije predstavlja izazov za kontinuitet tih rezultata. Istra je igrala prepoznatljiv nogomet i zasluženo su tu gdje su, tako da u smislu igrača imam puno informacija već izvana, sada još više jeli, kad sam unutra. Ja bih volio da su tu neki igrači koji su po meni bili posebni, jeli Galea Caceres i neki drugi igrači. Evidentno je da praktički cijela obrana se promijenila i to, međutim ja vjerujem u rad gospodina Bjelanovića i nas koji smo tu da radimo, da vidimo što su to unutarnje rezerve eventualne i da doselektiramo to na pravi način. Što se tiče igračkog kadra, sportski direktor kluba kazuje da su svi igrači pod ugovorom te da za sad još nisu dobili nijednu službenu ponudu za bilo kojeg istrinog igrača, pa ni za one najistaknutije u prošloj sezoni, Hujbera, Majkića i Lisicu, koji bi mogli biti na meti drugih klubova. Nije neophodno da prodajemo igrače, da pače, cilj nam je ojačati ovu momčad da bude još više natjecateljska, da bude još više u odnosu na prošlu godinu kompetitivnija. A na novinarski upit može li Istra 1961 u novoj sezoni do plasmana za Europu, Karoglan je poručio da će za mjesec dana moći ponuditi detaljniji odgovor na to pitanje, te kako od sebe uvijek očekuje najviše.